Vikend u znaku svađa i tučnjava, a svemu je pridonio alkohol. Evidentirali smo 3 slučaja remećenja javnog reda i mira i to u Slavonskom Brodu, u unutrašnjosti ugostiteljskog objekta. Posvađali su se i potukli 24-godišnjak i 27-godišnjak zbog glazbe u alkoholiziranom stanju. Nadalje, u 2 slučaja na području Nove Gradiške također u ugostiteljskim objektima došlo je do tučnjave i svađa između 25-godišnjaka i 50-godišnjaka u jednom slučaju i 19-godišnjaka, odnosno 22-godišnjaka i 23-godišnjaka u drugom slučaju. Protiv svih policija je podnijela prekršajne prijave, a isto tako na autocesti A3 Bregana Lipovac kod Okučana uhvatila je nesavjesnog i neodgovornog 36-godišnjeg državljanina Bosne i Hercegovine, a koji je autocestom jurio nevjerojatnom brzinom od 255 km na sat. Vozača su odmah na mjestu događaja policijski službenici kaznili, te mu izrečena zaštitna mjera zabrane upravljanja vozilom B kategorije u vremenu od 1 mjesec. Policija je i tijekom vikenda uhvatila 16 vozača u alkoholiziranom stanju. Kojeg bih izdvojio slučaj koji se dogodio 10. veljače oko 5 sati ujutro, gdje su policijski službenici policijske postaje Nova Gradiška zaustavili 23-godišnjeg vozača kojim je utvrđena koncentracija alkohola u organizmu od 2 promila. Vozač je priveden u postaju, zadržan na otrežnjeni, te protiv njega policijski službenici podnose prekršajni nalog. Što se tiče od ostalih prekršaja, utvrđen je 61 prekršaj nekorištenja zaštitnog sigurnosnog pojasa. Imali smo 10 prekršaja korištenja mobitela tijekom upravljanja vozilom, te 7 prekršaja upravljanja vozilom prije stjecanja prava na upravljanje motornim vozilom. U policiji još jednom ističu da nastavljaju s pojačanim nadzorima, te pozivaju sve na oprez i pridržavanje prometnih propisa. 467 prometnih prekršaja je zaista puno na 875 kontroliranih vozila, pa ćemo ovom prilikom apelirati i upozoriti vozače da se pridržavaju prometnih propisa i evo da budu savjesni i odgovorni vozači.